Ajde, zdravi i veseli bili. Prošao nam je i Uskrs, a taj nam je blagdan uvijek bio pokazatelj kakva će nam biti turistička sezona. Zato je naša današnja tema turizam, dakle, da, i kakvi bi su bili njegovi počeci na Braču nekada i kakav je danas. Iako sve prognoze naših stručnjaka u turizmu ne predviđaju baš sjajnu turističku godinu, naši političari, ali i privrednici, smatraju da bi baš turizam morao ublažiti, ako ne i savladati krizu u privredi, financijama i proračunu. Međutim, poznato je u čitavom svijetu da tamo gdje vlada državni kapitalizam, a ne privredni kapitalizam, da tamo gdje država iz proračuna održava i potiče privredne grane, da u takvoj državi padom proračuna pada i sva privreda koja o njemu ovisi. Ne propadaju i ne bankrotiraju samo one privredne djelatnosti koje ne ovise o državnoj dotaciji ili proračunu. A država koja je razvila nenormalnu i preveliku birokraciju mora imati veliki proračun, a za njega namiriti trebaju ili veliki porezi ili neki drugi nameti koji opet pogađaju baš onu zdravu privredu. Dakle, ostao nam je samo turizam. A sada pogledajmo što smo učinili da bi turizam išao dalje i da bi pomogao proračunu, a i smanjio financijsku krizu stanovništva, odnosno naših otočana. Oni su nam glavni. Izgleda da je financijsko stanje i nezaposlenost najmanja briga svih odgovornih u Lijepoj našoj i svima je samo važno kada ćemo ući u Evropsku uniju, a da li će nam biti lošije ili bolje, to nitko ne vrednuje. A sa turizmom naši su otoci uz poljoprivredu, ribarstvo i pomorstvo uvijek ne loše živjeli. Sve dok umjesto da djelatnici dobiju dionice svojih objekata, objekti nisu rasprodani i to za bagatelu i to po posebnim vezama i posebnim osobama. Zbog toga nam i jest sudstvo najveći problem prilagodbe Evropskoj uniji. Svakome je jasno da ako sudstvo i USKOK krenu po zapadnom sistemu u istragu, naročito privatizacije, da će otkriti bezbroj nevjerovatnih poslova, a i to kako je mala, bogata Hrvatska odjednom postala siromašna banana republika. A mnogi nagli bogataši počinju u stranim bankama gubiti vrijednost iznesenog novca od privatizacije. Sada se turizam preseljava u ruke velikih kupaca hotelskih kuća, a porezna politika pritiska one male iznajmljivače koji masovno otkazuju ležajeve i apartmane. A baš kućna radinost uz umjereno zapošljavanje stanovništva kod vlasnika velikih hotelskih kuća omogućuje opstanak na otoku. Ako krene i ekološka poljoprivreda i stočarska proizvodnja, stanovništvo će se opet vraćati na otok. Interesantno je da baš svjetska, a za nas naročito evropska ekonomska kriza, u veliko može pomoći kućnoj radnosti da opet oživi, jer gosti će krenuti na otoke, u kampove i apartmane svojim kolima i prema financijskim mogućnostima. Trebamo prilagoditi cijenu, naročito sniziti prevoznu tarifu za kola na trajektima, a paušalni porez prilagoditi stvarnim stanju i potrebama u turizmu kućne radinosti. Najprije napunjene sobe i privatni apartmani povećavaju promet u trgovini, na tržnici i ribarnici i kafani, a posebno u restoranima. Tako ćemo moći iskoristiti krizu u vlastitu korist i to od malog čovjeka, od srednje klase sa zapada, a njih je najviše. Iako je ova emisija prekratka da nabrojim sve početke turizma na Braču, ali navešću samo neke koji se i u najvećim turističkim centrima i gradovima smatraju početkom. Naprimjer, u Dubrovniku se prvi dolazak izletnika brodom smatra početkom turizma. Na Hvaru se smatra osnivanje higijeničarskog društva za održavanje čistoće mjesta. U Opatiji izgradnja vila za odmor itd.
a na Braču se, na primjer, bilježi da su 19.4.1894. godine inozemni gosti već godinama brodovima posjećivali znamenitosti Bola, i to posebno crkvu Špilju u Dračevoj luci. A da je 27.11. iste godine nastao spor radi gostionice za putnike Frane Vicentija, je se ometa dobivanje dozvole biskupu Papiću za otvaranje konačišta za goste u Bolu. Ili 1.7.1892. parabrodinara dovozi u Supetar preko 200 izletnika, a lučki kapetan u Splitu nije odmah dozvolio isplovljavanje, jer je trebalo iz broda iskrcati još toliko putnika izletnika koji su htjeli u Supetar. U Supetu ih je dočekala libena glazba. Nakon toga slijedilo ugošćavanje, navečer organiziran ples i zabava, i to nije bilo prvi put, a izletnici su uvijek bili oduševljeni kao gosti. 29.8.1883. nakon skupa hrvatske mladeži u Selcima, organiziran je izlet parabrodom oko čitavog Brača, a pristao je i u Jelsi i u Starom gradu na Hvaru. 1901. u Supetru radi kafe Al Alegria za goste. 25.3.1891. u Sutivanu Ivan Paljano otvara novi hotel za goste, a 15.6.1895. pop Toma Ivanović organizira iz Sutivana izlet brodom u Vis i Komižu. A 31.5.1902. u Splitu u društvenoj štampariji štampan je prvi vodič po Braču, zapamtimo, 1902. O ovim stvarima nastavit ću u idućoj emisije, nemamo vremena, ali smiješno je da prvi podaci o turizmu na Braču potječu još iz 1875. godine, a da nijedno mjesto još nije proslavilo 100-godišnjicu turizma ni na otoku, ni u svom mjestu. I da završimo, hodaju dva milnaranina preko Jelačića placa u Zagrebu, a za njima idu dva penzionera zagrebačka. I slušaju ih kako govore. I milnarani pričaju, a ovi slušaju. Kaže, ja mislim da su Kinezi. A ovaj drugi, ne, ja mislim da su Japanci. Pa i nagađaju se, i onda na kraju kaže, pa da ih pitamo, gospon, jeste li vi Japanac? A milnarani ga gleda, pa govori, ko co jo? Sem rekel da je Kinez, a ne Japanac. Eto, zdravi mi i veseli bili, pa čućemo se opet druge nedelje.